Zaljubljena u nebo, Antonija Trupinić pilotkinja je helikoptera Hrvatske vojske. Helikopter ti je spreman, natočili smo onako kako si rekla gorivo. Dolje kad dođeš, molim te, samo nam javi za povratak. Otac mi je bio u Domovinskom ratu kao dobrovoljac i prošla sam taj cijeli rat u biti s njima jer sam rodom iz zapadne Slavonije, tako da sam osjetila što znači voljeti svoju domovinu, odnosno prenijeli su tu emociju i na mene. I u srednjoj školi kada sam si razmišljala što bih htjela raditi do kraja života, nama su u školu došli vojni piloti sa ciljem da nas motiviraju za ovaj poziv i evo, oni su tad uspjeli i mogla sam se istog trena zamisliti u avionu ili helikopteru. Rekla sam svojim roditeljima odluku, majka je bila malo zatečena. Tata je bio ponosan i u principu od tog trenutka, znači od moje prijave za vojnog pilota nadalje je bio cijelo vrijeme podrška. Naravno i majka se kasnije predomislila i isto je danas ponosna što sam ovdje gdje jesam i što sam biti časnica, odnosno pripadnica Oružanih snaga Hrvatske. Srećom, danas sam je super vrijeme, bit će ovo dobar let. Bilo nas je na liječničkom pregledu čak 1200, pa kad su nam rekli, to jest kad su me nazvali i pitali me kao što si to napravila, kao kak si prošla i to rekao, pa kako to mislite, mislila sam da nas je prošlo 100-tinjak barem. Pa su rekao, pa ne, jedina si žena i to sve skupo vas je 8. Zapravo sam bila jako ponosna i evo kažem, sjećam se tog trenutka kao da me neko izabrao da budem astronaut. Studirali jesmo i sa drugim smjerovima na Fakultetu prometnih znanosti gdje su bili i civilni piloti i kontrolori leta, pa je bilo još žena, ali opet sam ja bila nekako među svojih 7 kolega kao Snjeguljica. Tako su me zapravo i zvali u to vrijeme. Nikad ni ne spominjem uopće tu razliku, jesam li ja muško, žensko i kad dobijem zapovjed zapravo od svojih kolega, nikad nisu rekli ne, nemoj ti to jer si ti žena, nego zapovjed dobijem ja kao časnica, odnosno satnica u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu, a ne zato što sam ja Antonija ili ne znam, zato što nisam Marko. Jel ideš ti u misiju uskoro? Idem. Ama da, i ja isto ove godine ću ići. Da, mislim. Se i sretnemo, ha? Ja sam u 11. mjesecu. A ne, ja sam do 11. A nema veze. Što se tiče civila, zapravo kad oni saznaju da sam ja vojna pilotkinja, tu je već znalo biti pitanja. Naravno da imaju predrasude da sam ja možda malo, imam više muške energije zbog toga. Ali nakon određenog vremena, nekome treba 5 minuta, nekome možda malo i duže, shvate da zapravo ja prštim ženskom energijom i da se uopće ne pretvaram biti muškarac u ovom poslu.